Dobro jutro, poštovani slušatelji i gledatelji. Ja sam Kristijan Pelc. Nakon što je više od 43 tisuće građana uložilo više od milijardu i 300 milijuna eura u državne obveznice, danas to imaju priliku učiniti institucionalni ulagači. Ministar financija očekuje dobar interes primjerice mirovinskih fondova i osiguravajućih društava. O tome hoće li ova ponuda privući i njih u današnjoj emisiji, govori državni tajnik Hrvoje Bujanović, koji nam se javlja iz Brisela, financijski analitičar Neven Vidaković i Silvija Ravlić-Varga iz PBZ Croatia Osiguranje mirovinskog fonda, dobro jutro svima. Dobro jutro. Dobro. Za početak evo gospodine Bojanoviću za institucionalne ulagače prema objavljenom pozivu na upis predviđen je drugi krug koji se odvija danas na koga se misli kada govorimo o institucionalnim ulagačima? Dobro jutro svima, još jednom slušateljicama i slušateljima kao i gledateljima Hrvatske radio televizije. Znači radi se uobičajeni poziv, u ovom slučaju kvalificirani institucijalni ulagatelji, među njima dobro ste rekli, to su mirovinski fondovi kako dobrovoljni i obvezni koji su i najveći ujedno i druge financijske institucije poput osiguravajući društava, fond za razgradnju nuklearne elektrane Krško, takozvani fond nek i ostatak poput kreditnih institucija. Znači, financijski institucijalni ulagatelji u ovom slučaju. Koliko će oni moći upisati? Znamo da su građani upisali više od onih predviđenih milijardu, znači milijardu i 300 milijuna. Pa predviđeno je još na ovih mir preko milijardu 300 milijuna eura, znači imamo zapravo oko 1,35 milijardi eura upisa stanovništva, daljnjih 500 milijuna, znači do milijarde i 850 milijuna eura. Ministar Primorac rekao je da će se prihvatiti svi ovi upisi, je li to tako i dalje? Tako je, tako je i dalje. Znači ono što je ideja, upravo ideja da ova baza široka domaćih investitora u ovom slučaju fizičkih osoba, stanovništva bude i pozdravljena i ovo je zaista jedan jako dobar uspjeh gdje smo proširili bazu investitora jer izuzetno je bitno da i građani sudjeluju su u ovako dobrim projektima. Dotaknut ćemo se Svići i ovog dijela sa građanima nešto kasnije. E, gospodine Vidakoviću, evo kakav je vaš stav o državnim ili takozvanim narodnim obveznicama. Pa treba biti objektivno, ono jedan izrazito značajan stvar u smislu povećavanja ono što se zove financijske pismenosti. Znači, svi ovi koji su upisali, posebno ako su upisali uh, više od 10.000 eura, sad bi trebali napraviti za šest mjeseci godinu dana i sljedeći korak, a to je da jedan mali dio tog portfelja prodaju, na primjer 500 eura, a za šest mjeseci da opet kupe još 500 eura. Jer onda da jednostavno naprave tu transakciju. Znači sad ste nešto upisali, no što se zove primarna emisija, to je bilo odlično, narod je vidio šta je to, saznao je kako obveznica funkcionira, saznao je kako predstavlja, sad treba razvijati ono što se zove sekundarno tržište. I vi ako ste ukupili jedan dio i da jednostavno želite dalje se educirati, možete napriti jednu malu transakciju i onda vidjeti doslovno izvod šta to znači za vas. Da li je to koliki su brokerske naknade, kako brokeri funkcioniraju, koliko vas je to koštalo, da li ste na toj transakciji zaradili ili izgubili novac. Nakon toga morate podnijeti poreznu prijavu, pa onda morate vidjeti kako se to ispunjava. I ovaj korak ovih državnih obeznica, ja se nadam da je jedan od prvih od, jer to je nešto čemu svi mi moramo postati svjesni a to je da novac više nije i nekakav život s novcem nije samo primi, plaću plati račune uroči novac u banci ako imaš ekstra stavio nekretninu nego novac više i više postaje nešto o čemu se mi moramo brinuti cijeli naš život gdje moramo se upoznavati sa raznim investicijama gdje moramo biti svjesni prednosti i rizika svih investicija tako da je ovo u, u tom smislu jedan objektivno značajan iskorak za sve nas koji to da tako kažem živimo u državi. Sad neko ko se s tim bavi kao ja 20 godina, njemu ovo nije, nije toliko interesantno. Al neko ko prvi puta se susreće s ovim, ovo je sigurno jedna da tako kažem nova novo iskustvo i nova prilika koju dalje treba razvijati. Kamata 3,25%, što očekujete može li ona biti veća? što zapravo očekujete da će Kam? se događati nakon izlistavanja na burzi? Pa, e, već ste vidjeli kako vam je pomoćnik što piše Državni tajnik, Državni tajnik e, e, rekao da će se prihvatiti svi upisi. Svi upisi će se prihvatiti zato što je ova kamatna država iz perspektive izdavatelja u najmanju ruku fantastična. Jer e, kamatna stopa na Njemačku dvije godine je trenutno 3,2. Znači, mi smo se u ovoj, u ovoj e, transakciji država se zadužila praktički kao i Njemačka. Da je izašla van mi bi vjerojatno bili u sredini između Italije koja je na nekakvih 3,7 i Njemačke koja je na nekih 3,2. Za usporedbu vidio sam da je u SAD u na dvije godine 5% kamata. To je, to je nešto drugo, zato što njihova centralna banka je digla kamatnu stopu puno više od europske evropske i onda je ta kamatna stopa veća. To je sada. Ako uzmete mi ovo isto pitanje postavite za dva mjeseca, onda će sve to trebati biti dignuto za najmanje pola posto zato što će se kamatna stopa i u Europi za mjesec dana povećati za još pola posto. Zato i ovaj je interes toliki države da se u ovom trenutku na po ovoj cijeni izrazito povoljno zaduže. Sve što ste me pitali za tržište obveznice i kao instrument jednostni papir se kreću obrnuto od te kamatne stope, odnosno stope prinosa. Što znači kako kamatna stopa raste, cijena tih obveznica će padat. Suprotno, kako kamatna stopa pada, cijena tih obveznica će rast. To sad ima i puno druge matematike, ovisno o ročnosti, o kamatnoj stopi i to, ali ukoliko, da tako kažem, tržište savršeno funkcionira, ovi instrumenti bi trebali u nekih par mjeseci malo izgubiti na vrijednosti. Ali to ne znači da će se nužno dogoditi, jer da bi nešto palo, netko mora prodati. Ukoliko građani pokušaju to prodati, a ima veliki interes institucionalnih investitora, cijena neće nužno biti kolika bi da tako kažem trebala biti na savršenom tržištu zato što može postati velika potražnja. Ista stvar i suprotno, ukoliko ne bude potražnje, cijena tog instrumenta može pasti puno više nego što bi bilo u toj nekoj tako kažem idealnoj matematičkoj cijeni, ali to je priroda tržišta. E, vidjet ćemo kakva će biti zapravo kakav će biti interes institucionalnih e, ulagača. E, Gospođo Ravlić Varga, kakav je interes evo, e, mirovinskih fondova, vi e, ovdje predstavljate jedan od četiri obvezna mirovinska fonda u Hrvatskoj, PBZ Kroacija, osiguranje obezni mirovinski, e, hoćete li vi uložiti u državne obveznice i koliko ako su to podaci koji se mogu reći ovako javno. E, prije svega lijep pozdrav svima. Da, mi smatramo da je ovo izdanje Narodne obveznice jako dobro, podržavamo ovaj projekt. Radi se o novom i kvalitetnom proizvodu koji je zapravo potreba na tržište. I mi to svakako podržavamo i namjeravamo upisati. Ono što je specifično za ovo izdanje obveznice je da je ona primarno usmjerena na građanstvo. Znači veći dio izdanja je zapravo lociran za građane, a manji dio za institucionalne investitore. Radi se o 500 milijuna eura kada gledamo zapravo neka starija izdanja odnosno obveznice koje su trenutno aktivne na tržištu vidimo da se radi o jednom od manjih izdanja koje je alocirano institucionalnim investitorima tako da ćemo se mi zapravo uskladiti tome i u skladu s tim dati ponudu međutim svakako ćemo sudjelovati i podržavamo ovaj projekt e, ponudu zapravo još niste predali to ćete danas tokom dana jer znamo danas je samo, samo je danas dan kada se to može učiniti jel ja? Tako je, knjiga se otvara danas, traje tokom dana, samo jedan dan za institucionalne investitore. E, gospodine Bujanoviću, e, kada govorimo o građanima, e, 40, više od 43 tisuće građana uplatilo je preko milijardu i 300 milijuna eura. Kad se to podijeli, to je prosječno 30 do 34 tisuća eura po osobi koja je uplatila. Kako to komentirate? Pa komentiramo prvo ono što je to jako dobar projekt, jer uzmemo obzir da je 43.000 građana preko 1,1% znači svih naših građana u Republici Hrvatskoj, a blizu 3% zaposlenih. To je zapravo jako izneman uspjeh koji je opet rezultat kontinuiranog rada i prudencijalnih politika javnih financija. Znači, to je i povjerenje ujedno i to je naravno stvarivanje boljeg prinosa nego da držite na u banci kolega. Pozdravljam ujedno i kolegicu i kolegu. Ono što je ovdje također bitno, to je upravo i razvoj te financijske pismenosti, uključivanje ljudi, mobiliziranje više ljudi, dinamika na tržištu kapitala, da naravno što više izbora opcija imaju kako za štednju, tako i za investicije. Zato je ovako postavljeno izdanje od dvije godine da bi se smanjile bilo kakve sekundarne, odnosno ta duracija da je manja, da pojednostavi možda ne financijskim jezikom, znači što je kraća ročnost, manja je osjetljivost na kretanja cijena na sekundarnom tržištu. Još također je bitno reći, ovo je 3,25% kamatna stopa koja je minimalna, ona će biti danas postavljena u okviru ovog drugog kruga gdje će u nekoliko sati institucionalni investitori sudjelovati su i tu će opet pokazati, vjerujemo, veliku potražnju i tokom dana će se postaviti konačna cijena, odnosno koja će rezultirati konačnom kamatnom stopom, takozvanim kuponom na ove kuponske državne obveznice. Ta sredstva idu za što? Refinanciranje postojećih obveza kako je najavio ministar Primorac ili? Upravo tako. Nema novog delta, nema novog duga, nego čisto refinanciranje postojećih znači, obveza po prvenstveno samim obveznicama, u ovom slučaju euroobveznicama Republika Hrvatske koje dospjevaju. E, gospodine Vidakoviću, jesu li banke zadovoljne sa ovim? Hoće li i banke ulagati? Recimo, e, e, kamate na depozite su koliko 0,3%, banka može uložiti u državne obveznice i imati kamatu 3,25%, ili je to možda pa, recimo u bankama je nekih četrdesetak milijardi eura od građana, je li tako? Ovo što ste sad pitali je izrazito delikatno i teško, teško pitanje koje traži dvije strane. Znači na prvoj strani je, banka je sad recimo da banka kupi tu obeznicu, šta to znači? Pa banka upravo to što ste vi rekli, kaže ja imam 3,5% na državnu obeznicu, zbog čega bi kreditirala nekog poduzetnika po tri. Znači automatski se država je ta osnova za kamatnu stopu usporedbi sa svim ostalim. Znači, neko uvijek može reći dam državi po 3%, zašto bi dao poduzetniku po 2%, pa moram poduzetniku dati po većem. Tako da vam u ovome trenutku rasta kamatnih stopa i banke svoje kamatne stope jednostavno prilagođavaju prema klijentima. Druga stvar je što ako neko ima depozit, kako ste sami rekli, sad više nema depozit, sad je kupio državnu obveznicu znači da banke je dio tog novca jednostavno fizički gube sa svojih računa i on se povlači. E sad ovaj trenutak je ovo pitanje u stvari iz perspektive i ekonomske teorije i prakse izrazito teško. Jer na jednoj strani bankama je smanjena regulativa i one su visoko likvidne. I sad taj jedan gubitak od milijardu eura, kako ste rekli 40 milijardi eura, nije toliko puno. Ali s druge strane, zato što inflacija je inflacija jako velika, potražnja za novcem kontinuirano raste. I vi u stvari imate paradoks da iako je bankama likvidnost regulatorno oslobođena, znači one na računu imaju e, puno novca, ta likvidnost se kontinuirano zbog inflacije smanjuje. I ovo je sad jedna čudna, da tako kažem, škari gdje banke stvarno gube fizičku likvidnost. Neko će povući depozit, kupi državnu obeznicu. Isto vremeno, s obzirom na stanje privrede, vidjet će kako će kreditirat, a mi svi trebamo sve više i više novca. Jer da se vratimo nazad na recimo kunu ilustrativno, ako je kina ulaznica bila 10 kuna, trebali ste jednu novčanicu 10 kuna. Ako je kina ulaznica 30 kuna, sad trebate tri novčanice od 10 kuna. I kako je inflacija sve više raste, raste i raste i na kraju ove godine bi u zadnje tri godine mogla biti kumulativno preko 20, 25, možda čak i 30%, jednostavno ta potreba za novcem raste. I onda se likvidnost banaka smanjuje. I to je, da to kažem, jedna čudna situacija u kojoj se mi Hrvati smo se nalazili prije nekih 20, 25 godina, a zapadna Europa se praktički nije nalazila od 80-ih. Tako da kod njih treba puno više prilagodbi i u načinu poslovanja i u kontrolu likvidnosti banaka i plasmana i to je ono što i ja da tako kažem cijelo vrijeme pričam. Svi misle i svi su fokusirani na to da nekakva potencijalna kriza u Europi dolazi iz krize energenata. Ne. Potencijalna kriza u Europi dolazi iz monetarne politike. Jer nije samo problem da je centralna banka digla kamatnu stopu. Problem je da je centralna banka, Europska centralna banka, u zadnjih četiri mjeseca povukla 900 milijardi eura iz opticaja. Samo usporedbe radi, Fed je u nekih godinu dana povuka otprilike 500. Znači, to povlačenje novca i oni planiraju povući još 500 milijardi u sljedećih četiri mjeseca to povlačenje novca je vjerojatno preveliki šok za realnu ekonomiju. Znači, da će privreda osta bez novca. Odnosno, ono što se kod nas u Hrvatskoj dogodilo 2010. Znači, ako govorimo o nekakvom najvećem problemu ili izvoru krize u ovoj godini. On nije nužno na ovoj realnoj strani kroz energiju, nego na ovoj monetarnoj. E, gospođo Ravlić-Varga, smatrate li vi ovo sigurnom investicijom, zapravo je li to nekakva, ajmo to tako reći, konzervativno ulaganje i kako se to, kada govorimo o kategorijama A, B, C u, u fondovima, kako se to raspodijelja, ako nam možete malo objasniti kako će to izgledati zapravo? u principu svaki investitor prilikom odabira investicije bi trebao uzeti u obzir dva glavna rizika rizik izdavatelja i rizik promjene cijene što se tiče rizika izdavatelja tu se prilikom obveznica misli zapravo na bankrot države s obzirom da se radi o državnoj obveznici Republike Hrvatske, s obzirom na makroekonomske pokazatelje i na kreditni rating, možemo reći da je ova obveznica zapravo gotovo bezrizična, odnosno rizik je zanemariv. A što se tiče rizika promjene cijene, on naravno postoji. Znači između datuma izdanja i dospjeća obveznica mijenja cijenu ovisno o situaciji na tržištu. Uh, ono što se preporučuje građanima je da drže obveznicu cijeli rok. Uh, također mi prilikom investiranja, s obzirom da se radi o obveznici kraćeg dospjeća, planiramo držati je uh, tokom cijelog vremena. Naravno mi smo mogućnosti prodati ukoliko to bude potrebno, međutim inicijalna ideja da se investira uh, tijekom cijelog perioda što se tiče samih kategorija znači kategorije a b c su poredane prema konzervativnosti s time da je c najkonzervativnija ima najveći udio obveznica tako da će alokacija biti u skladu sa zapravo konzervativnosti pojedine kategorije kada govorimo o samom roku dospijeća dvije godine bili li vama bio interesantniji rok da je recimo na deset godina da je to nekakva da je dulji rok dospijeća Mirovinski fondovi su po svojoj prirodi dugoročni investitori, znači investiramo u različite ročnosti. Kao što je gospodin Bujanović prije rekao, duže obveznice su zapravo senzibilni, odnosno osjetljivije na promjenu cijene. Tako da, znači, investicijska strategija se formira u skladu očekivanja tržišta, ali ulaže se u sve ročnosti. Znači, ovisno o očekivanju, nama su interesantne i kraće i dulje obveznice. Gospodine Bujanoviću, zašto se išlo na dvije godine? Evo, je li to razlog? E, razlog je upravo zato jer ovo namijenjeno prvenstveno građanima. Znači, građanima kojima će se omogućiti, i ovo treba gledati ovu investiciju više kao zamjenu za štednju za Šta se dešava? Znači, naravno, kako se oslobodila jedna velika masa, ušli smo u EMU, znači, Evropsku monitornu uniju, odnosno EUR-u, EU smo se pridružili. E, naravno, da smo po politikama Europske centralne banke, kao što je kolega rekao ovdje, što je bitno reći, Europska centralna banka diže i povlači novac, znači, iz optica, odnosno diže kamate kako bi ohladila ovu galopirajuću inflaciju. Upravo to je razlog da bi se smanjio utice porasta inflacije, dižu se kamatne stope, to je znači to je običajeno hlađanje ekonomije. U ovom slučaju što je bitno reći, Europska centralna banka trenutno plaća 2,5% depozitnu kamatnu stopu, znači banke kada dođu i ostave sredstva koje primjerice građanin dao, prenesu i u Hrvatsku centralnu banku što je najniži kreditni rating na svijetu, zapravo AAA, ali dobiju 2,5%. Ono što bi bilo dobro da i banke se predruže povećanjem i plaćanjem veće kamate na depozit svim građanima, jer u trenutno od euroske centralne banke 2,5 do građanima se plaća 0,1 ili 0,01 ili 0,2. Ovdje je također znači, bitno reći ljudima, odnosno građanima našim koji su investirali, ovo nije namijenjeno za špekulativno. Vi uvijek možete prodati kada ste je kupili i znači možete prodati manje od ovih početnih 500 eura što je bio u primarnoj emisiji minimalan upis, ali ono što je bitno je ovo treba gledati ipak na dulji rok jer očekujemo u sljedeći 3 do 6 mjese radi visoke inflacije i daljne aktivnosti Europske centralne banke u smislu povećanja kamatne stope. E, gospodine Vidakoviću, može li ovo potaknuti banke da povećaju kamate na depozite? Ne. Jednostavno ne. Do to to, e, banke su pre, imaju dovoljno likvidnosti. Vi dižete kamatnu stopu kad vam treba novaca. A kako vam ne treba novaca, bankama ne treba sredstava, onda jednostavno to neće napraviti druga stvar koja je još učitija je da bi dizanjem kamatnih stopa banka ako diže kamatne stope građanima ona ogromnu količinu ona ne može dići kamatnu stopu na jedan dio svoje imovine nego praktički diže kamatnu stopu na sve depozite koje je dobila što znači da bi to automatski smanjilo dobit banaka sad banke su već izgubile značajan dio prihoda od tečajnih razlika to su kompenzirale dizanjem naknada na platni promet, znači dizanjem kamatne stope banke jednostavno sami sebi izbijaju novac iz džepa. I sad, bilo je nekoliko marksističkih ekonomista koji su tvrdili da će nam ulaskom u eura past kamatna stope i da će se banke dobrovoljno odreći dobiti za da nama svima padnu kamatne stope. Naravno, to je se neće dogoditi, jer još nisam se reo kapitalizmu profitno poduzeće koje kaže da im je cilj imati što manju dobit. Ali to je bilo interesantno za slušat zadnjih godinu dana. Tako da to u ovome trenutku dokle god banke imaju previše te likvidnosti i ona ili prirodno ne padne kroz inflaciju ili ne padne kroz ovakve transakcije da se povlače depoziti jednostavno nemaju razloga banke da dignu kamatne stope e, smatrate li da će te dionice odnosno državne obveznice kada dođu na tržište da će im kratkoročno past vrijednost pa to sad ovisi o broju transakcija ali ovo kako vam je već državni tajnik rekao, ove obeznice su iz neke perspektive, neću reći loše investicije, ali investicije u krivom trenutku. Zato što vi danas ste posudili novac Hrvatskoj državi po nekakvoj kamatnoj stopi od kolika će biti, između 3,25 i 3,5. Ali Evropska centralna banka će za dva tjedna dići kamatnu stopu za još pola posto. Znači da ste čekali da ste recimo financijski pismeni sudjelujete na svim financijskim tržištima, mogli ste čekati e, mjesec dana i onda kupiti državnu obveznicu Republike Njemačke po, sa puno većim prinosom. Da čekate još dva mjeseca kad centralna banka opet digne kamatnu stopu, onda ste mogli dobiti još veći prinos. Ali kako, pošto se svi troje pričamo, kako velika većina, da ne kažem svi hrvatski građani nemaju tu razinu financijske pismenosti i tu mogućnost transakcije, onda jednostavno ne mogu doći do takvih obveznica i onda pristanu na ovo što im je ponuđeno. I to je taj nekakav proces i učenja i kreiranja financijskog tržišta da morate nešto izdat, pa jedno izdanje, pa drugo izdanje, pa 20 takvih izdanja i onda i tržište postaje razvijenije i onda i kupci ulagači postaju razvijeni i sofisticirani jednostavno dio procesa. Kako vi tumačite ovaj podatak prosječnih 30 do 34, ako se ne varam, tisuće eura po, po, osobi, zapravo po građanu koji je upisao državne obveznice? Pa, objektivno to nije nešto za slaviti. Iz jednostavnog razloga što to kako ste sami izračunali prosjek u stvari pokazuje da oni koji imaju jako puno novaca su jedan dio svojih jako puno novaca sastavili u državnu obeznicu. Da je ovo nešto što je dopralo do širokih masa, onda bismo imali 300 tisuća upisanih. Ali ovo je, isto tako treba napraviti korak nazad i reći, ali ovo je prvo takvo izdanje. Normalno da oni sa najviše novca će to napraviti. Kako budu ako? i kada budu ovakva buduća izdanja, zaočekivati je da sljedeći puta se upiše 50-60, pa možda u desetom ovakvom izdanju stvarno ćemo imati 300 000 upisanih. Tako da kažem, ovo je prvi puta, tako je kako je. Idealno bi bilo da je puno više, ali ponovo, prvi puta građani se neće uče, kako bude vrijeme prolazilo, naučit će se i sigurno biti se taj broj sa rastom kamatne stope, taj broj upisanih se treba povećavati, ako bude ovakvih izdanja u budućnosti. E, gospođo Ravlić Varga rekli ste čekat ćete rok do spjeća za ove obveznice. Hoćete li ako bude povoljna situacija ići za kupnjom novih na sekundarnom tržištu? Ovo izdanje kao što sam rekla, primarno namijenjeno građanima, a sugerira se građanima da drže do, do spjeća. Vjerojatno možemo pretpostaviti da neki da. će možda i u međuvremenu i to prodavati. Tako je, znači obveznice će se uvrstiti na Zagrebačku burzu nakon izdanja i investitori ih mogu prodati. Sama ta činjenica je dobra jer zapravo povećava i promet na Zagrebačkoj burzi. Kao što je spomenuto, povećava se time i financijska pismenost građana i povećava se sama aktivnost. Kad govorimo o prihodima, o prinosima zapravo mirovinskih fondova, što možete reći za prošlu godinu, za godinu prije, kakva je situacija i kakvi su trendovi? Znači U principu znači Prinosi su odraz Ulaganja portfelja Ono što je Odlika znači, portfelja Mirovskih fondova Je da su dugoročni Ulagatelji sa naglaskom Na konzervativnost Klasa imovina u koje se ulaže Su razne Znači da se po investicijskoj politici Koja je prudentna i diversificirana između dionica investicijskih fondova. Međutim, najveći dio imovine je uložen u obveznice. Znači, negdje između 50 i 60% je imovine je alocirano u obveznice. Prije svega radi se o državnim obveznicama Republike Hrvatske. Neki manji dio, negdje oko 5% je investirano u inozemne državne obveznice. Državne obveznice su zapravo u prijašnjem periodu pratile, performansom pratile rast kamatnih stopa zbog monetarne politike kao što su kolege već spomenule. Znači dizanje kamatnih stopa se odrazilo na globalni performans obveznica generalno tako i Republike Hrvatske. Međutim, ono što smo vidjeli u prijašnjem periodu je da je Hrvatska zapravo imala pozitivnu izvedbu s obzirom na povećanje kreditnog ratinga uslijed ulaska u eurozone i Schengen. Tako da su zapravo prinos odrastih kretanja, nega prosjećan prinos klase je oko 7%, a za budućnost, zapravo za buduće prinose ne bi špekulirali. Um što vi zapravo dobro to ste već vjerojatno i rekli ali evo građane zapravo možda i, i najviše zanima kako će uh, ulaganje u državne obveznice utjecati na njihove mirovine um, znači kao što sam prije rekla ovo smatramo sigurnom investicijom uh, ako se drži do dospijeća šta je inicijalni plan uh, kamatna stopa koja se upisuje se očekuje tijekom cijelog perioda bez promjene cijene odnosno potencijalnog gubitka uh, smat ono što je prije bilo zapravo priča to je prinos minimalan prinos od 3,25% kao što je naglašeno zapravo se očekuje više s obzirom na tržišnu situaciju isto tako bi naglasila što se tiče prinosa i očekivanja prinosa da su financijska tržišta zapravo ona koja gledaju budućnost tako da i očekivanja kamatnih stopa su sad već uračunata u prinose u slučaju da inflacija i ekonomski pokazatelji budu bolji, odnosno inflacija se očekuje veća, onda bi mogli očekivati još značajniji rast kamatnih stopa, a, ono što, a ovaj rast koji se do sada očekuje zapravo već e, ukalkuliran u, u kamatne stope prinose. Gospodine Bujanoviću, na početku e kada je krenula cijela priča o državnim obveznicama bilo je i nekakvih nespretnosti što se tiče same vlade i, i ministara e, premijer neki dan kaže e, svi članovi vlade kupili su e, uložili su u državne obveznice pa eto onda po tome se može zaključiti i ministar butković koji je rekao da neće jeste li vi ja jesam osobno, zato jer ja duboko vjerujem u ovu priču i ovo je jako dobar projekt i sudjelovao sam od prvog dana upisa. E, ono što je također bitno reći ovdje je, ovo nije znači, investicija za špekulante na kratki period, ako i dođe do porasta kamatnih stopa Europske centralne banke je moguće tri do šest mjeseci, ali moguće i usporavanje, odnosno i snižavanje sve ovisno o kretanju inflacije. Znači ovo nije, e, ovo je da pače jako dobar moment, jako dobro da se ovoliko ljudi uključilo investitora i smatram da će biti jako dobro investicija, ali molim vas, preporuka, ovo nije investicijski savjet, je, ovo nije za špekulante, nije na kratki rok, 3 do 6 mjeseci nikako zaprodavati, nego na dulji rok, osobito do dospjeća, najbolje rješenje je ovdje zapravo kao da promatrate da ste uložili u ročenu štednju, no svaki dan dobivate stečenu kamatu i možete prodati. Uh, svaka znači bira za sebe što će investirati, da li nespretnost, ili to, to je prvi put, pa kolega također su, dozvolite im, trebali se savjetovati sa svojim članovima obitelji i na kraju dana svako od njih ima svoju investicijsku odluku, time i odluku ulaganja u ove narodne obveznice. E, gospodine Vidaković, ovo minuta nam je do kraja. E, vaš komentar na, na ovo pitanje, jeste li vi osobno uložili? Ne. E, ja moje, velika većina mojih pozicija da će vrijednost upravo ovakvih instrumenata past. I vi ste imali da je njemačka dvogodišnja obveznica pala pola posto u prošli tjedan. To ovakva identična obveznica je pala pola posto. I ja se takvim stvarima bavim. Znači sve moje pozicije vezano za obveznice, državne obveznice po cijelom svijetu su da će cijena tih instrumenata past. S druge strane, ja osobno imam obveznice koje meni donose kamatni prihod, ali te obveznice su na 7-8%. Znači nemam razloga bit, biti investiran u ovako nešto, onda se na drugoj strani pozicionira da će vrijednost takvih instrumenata pasta. Ali kako se kaže, ja sam vam špekulant i sofisticiran investitor, tako da sam ja malo drugačiji. A kao što potenciju. smo čuli, ovo onda nije za vas. Hvala vam lijepa na gostovanju u emisiji, ovime smo stigli do kraja. Hvala i vama, poštovani slušatelji i gledatelji, ostanite i dalje uz naš program. Umreženi ste u prvi program Hrvatskog radija.